Među 23 zaraženih korisnika doma za stara i iznemogla lica Grude, jedna starija osoba je zbog srednje teške kliničke slike prebačena u COVID odjela Sveučilišne kliničke bolnice Mostar, te je prema posljednjim informacijama na sreću stabilno. Drugi štićenici su pod zdravstvenim nadzorom i njihovo stanje je, prema onome što smo saznali ovdje, za sad također dobro. Nakon potvrde da je PCR test prvo zaražene osobe iz doma za stara i iznemogla lica u Grudama pozitivan, nadležni su izvršili dalje epidemiološki uvid u sklopu kojeg su testirani osobe i korisnici doma, te su svi zaraženi odvojeni od zdravih korisnika. O svemu smo razgovarali sa ministrom zdravstva Zapadnohercegovačkog kantona Tomislavom Pejićem i direktoricom Doma zdravlja Grude Zdravkom Erkapić. Predlažem da poslušamo izjave. Morate znati da je to starija populacija, da je u staračkom domu prosjek godina 89, ako se ne varam, i u tom staračkom domu ja se nadam da će oni na način na koji su postupili, čak su organizirali na jednoj lameli izolatori tog staračkog doma gdje su smješteni svi ti bolesnici. Dom Vita ima 150 štićenika koji su onako ugroženi svojim zdravstvenim stanjem, svojim godinama, i svaki od ovih pozitivnih ljudi je dobio uslugu rendgena, uslugu laboratorija, uslugu pregleda koje je teško obavljati na način da se pristupi pacijentu, osiguramo se pregled, osiguramo se mi kao zdravstveni djelatnici da njima ne prenosimo, a i oni tako dalje da ne prenose svojim obiteljima. Virus je inače među štićenike staračkog doma Vita vjerovatno donijelo asimptomatsko osoblje, a odmah nakon što je potvrđeno prisustvo korone, učinjena je protuepidemijska dezinfekcija i poduzete su sve druge mjere koje su potrebne za zaustavljanje širenja virusa. Adnan Demić, BHT1 Grude.